prije smrti, život pred očima ti se vrti. Dolaziš na zadnji sud gdje nema odvjetnika i ostalih nepotrebnih spika. Nevjerniče, vječno ćeš platiti, za svoje grijehe ćeš platiti. Ako vjerovo si u Boga, u raj će kročit tvoja noga. Stani, sve su to laži za ono koji u smrti utjehu traži. Za te iste to ne važi. Dok ti slaviš Uskrs, ja slavim 1. maj. Dok ti sanjaš o odlasku u raj, ja poručujem da poslije smrti je kraj. Sorry da ne budem prost i ne uvredim tvoj jebeni post. Jedini adut je iskrenost. Moja jedina vjera je u gramima mjera, koja do ludla te tjera, a vjernicima svetinja je papalon, u moje slike se ne uklapa. Kažu mi sinko, čudni su putevi Božji, kažem jesu kad kriminalac sjedi u loži. Zato nijedna crkvena sekta nije vrijedna mog respekta. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Oni kažu da me uzo đavo jer ih pozdravljam sa zdravo. Govore mi da sam sotonista, rođeni antikrista, vraži ateista. Izgubljeno janje jer odbijam klanje, ne pušim to stranje. Jer rađe gledam obnažene ženske slike nego molitvenike. A još mi drže propovjedi o lijepom životu u bijedi, dok zarađuju pare primajući milodare. Ako takva krepkost je vrlina, ja nemam osobina. Oni kažu budu i odam Bogu dok se klanjaš ispod njihovih nogu. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Crkva je oduvijek bila stroj što zaustavlja razvoj. Sjeti se vremena ne tako davna koja je rekao da je zemlja ravna. Lova na vještice inkvizicije, podržavaju svaki sustav što održava im financije. Stvarno mi nije jasno što se crkvi zemljišta i posjedi kad njihovo kraljevstvo nije na zemlji. Zašto crkva ne proda imanja i nahrani sirotinju, veća korist od toga nego što vraga proklinju. I zašto jebeno svako neobjašnjeno sranje odmah se proglasi kao Božje poslanje. Božje poslanje je da se lakše financira novo imanje. A dobro znaš da oni što najviše se krste u sumnjivim poslovima imaju prste. I opće poznato je da Biblija se tumači tako da opravdanje u njoj svako će naći. Opravdanje za klanje, opravdanje za napraviti sranje. Uzrokovat kaos i pozvat se na proročanstvo i na svetaca svjedočanstvo. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Sjećanja mnoga, bratoubilački ratovi zbog Boga, pobij sve u ime blagostanja za crkvenu strukturu strahopoštovanja, koje drže ljudi bogobojazni, a lopuže im služe za koje vrijedi. Prvo mazni pa se zdravo Marijom kazni. Sustav pokore, oprost grijeha za zlotvore, da se lakše bore u ime vjere, poslije posla da se naždere. U svetoj vodi opere i fino isere, prije nego li se krene u pohode. Teško za shvatit, ali kad te neko zbog vjere probode, shvatit ćeš. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka. Čita između redaka, ima smisla rečenica svaka, zaključak, crkva je carstvo mraka.